Na ovogodišnjim izborima Gradski odbor Hrvatske demokratske zajednice kandidovao je 34 člana za mjesto vijećnika u Gradskom vijeću Tuzla. Nosilac liste je Ivica Kovačević, dosadašnji vijećnik i naš večerašnji domaćin u izbornom štabu HDZ-a Tuzla. Naime, HDZ je u Tuzlanskom gradskom vijeću u prošlom mandatu imao dva vijećnika. Gospodine Ivica, dobro večer. Dobro večer, hvala vam i dobrodošli u Ured HDZ-a Bosne i Hercegovine. U prošlom mandatu ste bili vi i gospođa Jasminka Mijatović i ove godine ste isto tako na listi, je li tako? Tako je, pa evo i ove godine dakle imali smo listu, kako ste rekli, 34 kandidata. Gospođa Mijatović i ja smo bili evo prvo i drugo mjesto na listi i očekujem dakle da večeras potvrdimo taj neki izborni rezultat kakav je bio i ranije. Očekujem da HDZ Bosne i Hercegovine zadrži dva vijećnika u gradskom vijeću i da evo ponovimo pobjedu na onim mjesnim zajednicama gdje smo imali do sad pobjede i da evo to već prema nekim informacijama na još jednu ili dvije mjesne zajednice da odnesemo pobjedu. Da li ste zadovoljni izlaznošću dosadašnjom? Pa mogu reći da sam zadovoljan. Vidjeli smo evo neke ove službene podatke koji kažu da je izašlo negdje oko 54.000 građana, da je to 47%. Ja hoću naglasiti da je to sasvim sigurno i malo veći postotak, jer obzirom da jedan značajan broj naših ljudi imaju ove BH osobne iskaznice i automatski su na biračkom popisu, međutim nisu tu, znači ne borave tu. Tako da ja vjerujem da je ta izlaznost značajno veća ako gledamo ljude koji su trenutačno ovdje borave u Tuzli. Koji su vaši ciljevi za naredni mandat? Imate iskustva, znate kako stvari hodaju, šta može proći, šta ne može proći. Namjeravate li i ove godine da idete istim kursom ili da ga mijenjate slučajno? Da. Pa evo, mi smo to i kroz susrete s našim stranačkim simpatizerima, prijateljima, članovima jasno rekli da evo želimo neke promjene da se dogodi u našem gradu. Želimo da gradska vlast, gradonačelnik, gradske službe promijene odnos prema običnom čovjeku. Bez obzira tko sad činio neku buduću većinu, tko bio gradonačelnik i želimo da jedan osjećaj prema običnom čovjeku strane ovih službenih institucija bude malo drugčiji. Da obični čovjek dođe u prvi plan i to će ovo biti prioritet nama u djelovanju. Niste imali svog kandidata za gradonačelnika, ali ste javno podržali zajedničkog kandidata SBB i SDA, Bahrudina Hadžiefendića. Pa je, evo upravo u skladu s onim što sam malo prije rekao, dakle, tom nekom težnjom za promjenama. Podržali smo kandidaturu gospodina Hadžiefendića. Evo, pozvali smo naše birače da u onoj mjeri u kojoj oni osjećaju da također krenu tim putem, da evo podrže tu jednu promjenu. Pa evo, vidjet ćemo kako će to na kraju završiti. Hvala gospodine Ivice. Bio je ovo Ivica Kovačević, nositelj liste Hrvatske demokratske zajednice Tuzla, za Gradsko vijeće Tuzla naravno. Mi ostajemo na istoj adresi u ulici Kojšino jer se u istoj zgradi nalazi i Bosanska stranka. Vidimo se uskoro.